Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u Zoom. Zoom posvećen parlamentarnim izborima u dva dijela. Naravno, u prvom dijelu predstavljamo vam drugu izbornu jedinicu, onu Fokusa i Republike i kandidata trećeg na listi, to je gospodin Nenad Panija. Lijepi vam pozdrav i dobrodošli. Lijep pozdrav vama gledateljima i dobro vas našao. Prvo su vam pokrali već slogan. Da, Glas razuma otišao je preko mosta i otišao je čak i u sobi kod gospodina Vučića, ali znači da je dobar slogan. Slogan je odličan. Kako to da se niste uspjeli dogovoriti, bio je tu i gospodin Zurovec, da se niste uspjeli dogovoriti sa Rijekom pravde i onda ste otplovili u drugom smjeru? To je najmanje bilo do gospodina Zurovca i mene, to je odlučilo upravni odbor zbog razno raznih problema, ali meni je drago da je tako. Naime, sve izbore koje sam do sada išao, išao sam samostalno. Ja sam veliki protivnik predizborne koalicije da se dokažemo da vidimo tko smo i što smo trenutno. Ne? I zaista sam zadovoljan, pogotovo predizborne koalicije koje su raznorodne. Republika i Fokus imaju skoro pa slične programe. Imaju izvrsne ljude na vodstvu koji nisu političari, koji su većinom privrednici, koji su znalci i koji su oni koji provode ono što govore. Mnogi kažu da zapravo Republika je malo desno i da je gospodin Vanđelić malo desno i sad mi nije jasno to da ste iz jedne lijeve koalicije otišli sa ljudima koji pripadaju desnom spektru. Mi nismo bili ni u jednoj koaliciji osim sa IDS-om, reformistima i sa PGS-om. Dobro, ali skoro. To su bili pregovori. Znači, to su vam pregovori. To je normalna stvar. Pa nekada je gospodin Vanđelić pregovarao s HDZ-om u Zagrebu. Pa dobro, nekada je on bio i član HDZ-a. Ne, to ne znam. Da, zaista ne znam. Ne bavim se takvim stvarima. Osnovna stvar je ta, ako ste liberali, onda ste, nažalost, ljudi to ne shvaćaju desno. U kapitalističkom svijetu liberali su desni, su kapitalisti, a desno se označava kapitalizam. U Hrvatskoj i dalje postoje, na svu sreću, u ovim izborima, ne povijesni problemi lijevih i desnih, gdje se to išlo na partizane i ustaše, a sada se shvatilo liberali su kapitalisti. Ja sam kapitalista od 89. Prihod, rashodi koliko mi ostane. A uvijek ostane. Logično. I naši ljudi to nikako da shvate, da socijalizma nema već davno. Nažalost, u ovim današnjim vremenima svi vele daj mi, a ne napravit ću nešto da mogu dati. I to je najveći raskurs u ovom dijelu politike gdje mi se nadamo dobiti od nekog nešto, a za to nešto lagano živjeti i ništa ne raditi. Nažalost, to tako ne hoda. Ja sam privatnik od 89. i to najbolje znam. Danas su me pitali kakvi to sve izdrži ako uđete u sabor i gradonačnik i stomatolog sve u isto vrijeme. Ja sam navikao raditi 14 sati dnevno. Jednostavno sam navikao. Kad vi spavate? Pa, normalno spavam 6 sati, to je meni sasvim dovoljno. 6 sati dovoljno. Pa svi kažu 8, meni to... Kad sam bio mlađi možda 8, ali sada 60. godina je ovdje i moram iskoristiti svaki minut svog budnog vremena. S kojim nekakvim osnovnim porukama idete pred birače? Vi ste se dokazali kao gradonačelnik i vrlo je zapravo nezahvalno sad očekivati neke povijesne poruke, zato što vama i vaši kolege pričaju iz Fokusa da ste najuspješniji zapravo Fokusov gradonačelnik. Pa hvala im na tome, ali kada nešto radite sa voljom, znači hobi kako se kaže, ja nisam političar po zanimanju, ja nisam završio filozofski fakultet da bih nešto znao o općoj politici, moj interes su, kao što kažem, fokus na bitno, a mene je to fokus na ljude. Ja poštujem i kućne ljubimce, ja poštujem i spomenike, ali ja najviše volim ljude, živuće ljude. I one koji će se roditi poslije nas. I ako tako gledate, ako tako radite cijelo vrijeme, ako mislite, imate viziju, onda svi ovi usputni problemi, nezavršeni radovi, problemi sa socijalom i tako dalje, su samo usputni problemi koje rješavate u hodu, gledajući ono što će biti za 50, 20 i 50 godina. A dogodit će se svašta. Ali trenutna situacija u Dugom Selu je izuzetno povoljna. Veliko doseljavanje, velika izgradnja, veliki interes poduzetnika, veliki interes za vrtićima, što je dobro. Ja jednom sam rekao da je drago mi što fali vrtića. Čujem da ćete tražiti i neke nove savjetnike, da imate neke koji vas onako malo
Imam ja. Što mi je najvažnije u poslu? Da se imate s kim posvađati. Aha. Ako vas svi slušaju, ništa dobro ne radite. Ako vas svi voli, isto ništa dobro ne radite. Znači, mora biti fajta, mora biti prepirke, mora biti znanja i mora biti dogovora na kraju. Ja se danas još 2-3 put posvađao u gradu sa svojim najbližim suradnicima ili oni sa mnom, ne sjećam se više, ali uglavnom uspjeli smo iznijedati problem. Kakav je Nenad Panijan kao političar koji ide na parlamentarne izbore? Otac ste, liječnik ste, gradonačelnik ste, pa kako te sve segmente? Najveći problem je sin jedinac. Jer imam majku koja me jako voli, a ovoga imam već 60 godina, ali sve nju moram slušati i danas smo se već 50 puta posvađali. Aha, sad znam kako će biti mom sin. Zato vam kažem, sve je to samo život. Sad sam napisao na Facebooku prije emisije koja će biti tema, ja sam napisao život. Sve vam je ovo život. Napisao sam jedan dan isto što se događa u ovim parlamentarnim izborima. Ja sam iznenađen ugodno. Nema više povijesti. One znate. Da. Svi su nekako uljudni, svi imaju neke reklame, slične jedni drugima, svi mislimo na isto. I ono što sam rekao, možemo biti različiti u pogledima na svijet, možemo biti u društvenim i socijalnim statusima različiti, ali moramo imati jedan cilj. 3.890.000 nas je samo. Depopulacija. Ali zašto u Dugom Selu sam dobio? Naručio sam demografsku studiju. Znači, ništa ne radim bez podloge. Koštala je, ali se isplatilo. To demografskoj studiji vidjeli smo gdje smo sada i 20 točaka što moramo raditi u budućnosti. I to mi je najbitnija stvar. Ja mogu napraviti 10 vrtića i bit će mjesto. Ko će raditi u tim vrtićima? Gdje su nam odgajatelji? Znači, ovdje je školstvo u pitanju, ovdje je zdravstvo u pitanju u programu, ovdje su umirovljenici u pitanju. Ne možemo ovakav mirovinski sustav imati do vijeka. Ne možemo se oslanjati na... Je li vam bliži HDZ ili Rijeke Pravde? Vama osobno? Meni osobno su isti. Jer više gledaju socijalno. Znači, hoćete iskreno, pa za vrijeme Jugoslavije nije bilo besplatnih knjiga i besplatnih vrtića, koliko se ja sjećam. Ali to je uveo Milan Bandić? Sasvim sve jedno. Ja sam prvi uveo besplatne knjige u gradu Dugom Selu, nakon toga je to se prelo na županiju, pa nakon toga na državu. Isto tako. Ali to je dio demografske politike. Ali negdje treba znati stati. Meni je čudno da ja dajem svima besplatne knjige i onima koji zarađuju 20.000 eura. Da, to meni nije jasno. Znači, ipak tu treba biti... Ja nisam socijalista, ja sam socijalno osjetljiv. I to svi znaju. Zaista. Ali negdje treba postojati računica. Ali treba negdje stati. Ljudi koji su radili 5 godina u životu i žele imati veliku mirovinu, ne mogu imati veliku mirovinu. Nama je problem sa radnom snagom. Jer imamo puno ljudi koji su privremeno mirovini, imamo puno ljudi koji su mirovinu dobili samo ovako. Imamo puno mladih koji su otišli van, nezadovoljni statusom ovdje. Ko će puniti mirovinski fond? Opet država, opet... Te stvari ja želim izbjeći. Ovdje piše fokus na borbu protiv korupcije. To nam je najveći problem. Ne možemo izbjegavati OLAF, ne možemo Europu izbjegavati. I tamo postoji i korupcija, ali ne u ovakvom opsegu kao ovdje. I sva politika Hrvatske je u biti, okrenuta vi političari, to je meni moja vlastita kćer rekla da sam ja političar, da sam sigurno lažov i korumpiran. I ja sam se zapitao. Znači, to je sintagma. Čim si političar, mora biti lažno korumpiran. I užasno je teško u takvom svijetu raditi, a imate, ja kao stomatolog imam, ne mogu reći da nemam, ali svojim radom sam to sve zaslužio. Da. I sada, to pokriti sa ovim stvarima koje radite u gradu i još na kraju to prenijeti u cijelu državu. Znači, ovaj cijeli program, a ovdje ću pročitati kratko, fokus na borbu protiv korupcije, priuštivo stanovanje za mlade obitelji, to ću kasnije objasniti, fokus na efikasno upravljanje državnom imovinom. Mi imamo toliko RH u Dugom Selu, mene poznici traže, ne mogu dobiti natrag. A ne mogu dobiti iz razloga što su obećali grofu Draškovi da ćemo vratiti to zemljište. To je mi cirkus vicijozum, zatvoreni krug koji vi ne možete prodati. Dostupnije zdravstvene usluga, to je moj dio. Posto, to ću isto kasnije objasniti. Fokus na efikasnije korištenje sredstva iz EU fonda, tu sam dokazao da se može. To da. Veća primatelja djelatnika u zdravstvu. Za novu godinu sam povisio i djelatnici i asistentici plaću, normalno. I fokus na smanjenje administrativnih prepreka. Najveći problem u Hrvatskoj, kao i cijelom Balkanu, tebi fali jedan papir. Znači, osnovali smo agencije razno razne papirologije, jer oni jedva čekaju da vi dođete tamo i da vam kažu da vam nešto fali, odnosno oni sebi jako važni. Znam. A to košta. Ili živaca, ili novaca, ili zdravlja. Ja vam popijem jednu tabletu za smirenje prije nego što idem bilo gdje. Tako da. Tako da kad mi kažu, pa mi kažem koji. Mene vam je najveći gust kad ima neko problem, onda ja nazovem. Ne preko veze, nego pitam u čemu je problem.
meni, valjda iz poštovanja, objasnit ću moj problem. Običnom čovjeku ne žele objašnjavati jer on se upetlja još više stvari i tako dalje i tako dalje. Ali što vam hoću reći? Sami smo sebi zakomplicirali život. Ja. U EU fondovima, ja sam pitao zamjenika tadašnje komisije, faktički potpisnika Europe prije 5-6 godina u Briselu, zašto nam takve stroga pravila dali za EU fondove? Ne, mi smo vama dali samo osnovne upute. Vi ste zakomplicirali SAFO. Mi se svi bojimo SAFO. Da će nam ti dati 25% kazne. Prije, sad više ne, sad ima dovoljno novaca. Što vam hoću reći? Sami se kompliciramo život i ne vjerujemo sami sebima ili sami sebe želimo postaviti na viši pijedestal. I to je ono poče čega se fokus bori. Vi nećete na nacionalnoj osnovi čuti za, osim moj prijatelj Darija Zorec koji je bio u Plesu sa zvijezdama, on vodi grad Svetu Nedelju jako uspješno. Gospodin Košić je već koji je 34. mandat, vodi Zelenu u tišini. Ja isto vodim u tišini, tu i tamo ispadnem iz ovoga džepa jer sam takav. Ali ili gospodin Gulam u Pirovcu ili gospodin u Križu Magdić, vidite kad prolazite onaj veliki Lidl ogrom i tako dalje, trudimo se zadržati ljude u svom kraju na jednoj normalnoj osnovi. Ja neću vikati za domovinu, ja sam dragovoljac Domovinskog rata, isto kao i gospodin Zvanđević, mi se ne moramo dokazivati tko smo i što smo u ovom narodu. Ja neću vikati po cesti za domovinu, za ovo, za ono. Ja sam to dokazao 1991. Ne mislim se. Da, kad je trebalo. Dokazivati. Moram se vratiti na zdravstvo. Program stranke platforme nečega, možemo, bazira se na tome, odnosno Sandra Benčić, kandidatkinja za premijerku, hoda okolo i objašnjava da će svim ženama biti dostupan pobačaj u svim bolnicama. Jeste li vi za to? Prvo i osnovno, zašto pobačaj? Ja sam na stomatologiji diplomirao na ginekologiji predmet. I shvatio sam, i kao u srednjoj medicinskoj, kad sam bio, porodio sam 3 žene sam sa 17 godina. I taj čin neću nikada zaboraviti. Tu, ima logike, ginekolog, majke, stomatolog, to ima logike. Zašto? Ne, stvarno ima. To je zdravlje pacijenta. Život počinje i vi morate dijete upisati čim se rodi kod stomatologa, ne nakon 3 godine. Da, naravno. Zdravlje zubi vam pokazuje kakav vam je zdrav organizam. To je prva stvar. U ustima se vidi svaka bolest prva. Je li tako? Isto tako, svaki izloženi dio tijela, oko, uho, usta, svaki izloženi dio tijela je podložan ulasku negativnog organizma u tijelo i bolest. Meni tada to nije bilo jasno zašto ga ne idu trudnice, to je bilo 80-ih, stomatologu i tako dalje. To je bila agenda isto kao propuhe, najveća bolest u Hrvata. Ali, to sve kad gledate, kad se gledate te hormonalne promjene, kad razgovarate s ljudima, a ja radim sa djecom s posebnim potrebama, i sa gluhima, i sa slijepima, i uvijek kažem, nisu oni s posebnim potrebama, mi smo s posebnim potrebama. Isto je tako i u zdravstvu. Vi danas imate puno čekaone ljudi koji bez veze dolaze doktoru. Jer su vidjeli su na internet. Ili su hipohondri, moramo imati razumijevanje za hipohondri. Ali ja kao liječnik im objašnjavam da vama ne treba to. I današnji liječnici su, moje kolege, izuzetno isfrustrirane. Moja supruga radi ujutro od 7 do na večer do 9. I ima premalu plaću u domu zdravlja da bi svoje dijete koje ima dijabetes moglo opskrbiti potrebnim lijekovima. To je žalost ovog društva. A svi ju poznaju. I onda gledam svoje kolege koji zaista cijeli život, vi kao liječnik cijeli život učite, nema tu popuštenja. Da. Medicina ide naprijed. I ako želite sebi dokazati, liječnik se prvo sebi dokazuje svojim znanjem. Nije bez veze 6 godina fakultet i svake godine 2 puta tečajevi i dodatno. I usput morate odraditi pacijente koji su jadni, splašeni. Niste li govorili za pobačaj? To će biti na kraju. Što je pobačaj u krajnjem slučaju? Neželjeno dijete. Da. Neželjeno dijete. Da. Ko je za pobačaj? Mama ili donator? Koje je za pobačaj društvo ili bilo tko. Ja sam za pobačaj samo u slučaju kada je ugroženo zdravlje majke ili djeteta. A niste za ako je u pitanju kazneno djelo? Ili kazneno djelo ako majka to želi. Vidite, gospodine Panijan, život je vrlo, vrlo komplicirana stvar. Ja od početka poštujem pravo na život. I pobačaj za mene riječ, ja sam imao takva 2 slučaja, ni kriv ni dužan, zbog bolesti djeteta i tako dalje. To je jedna tragedija za ženu koja radi pobačaj i od onoga koji joj radi ginekologa. Nije jednostavno liječniku to napraviti, koliko god ljudi misli. Jer život je u pitanju. Tako da to je to vrlo osjetljiva tema.
Ali evo... Nemate za tu temu, vi nemate rješenje. Ali ja vam moram nešto reći. Znači, prije nekih 6 godina ja sam bila jako liberalna i okrenuta tome da žena treba imati pravo na izbor. Zbog mog puta životnog koji sam išla sa 5 godina na potpomognutu oplodnju, sada za mene čovjek se može promijeniti i čovjek može promijeniti mišljenje. Sada za mene pobačaj je nešto što... Zaista, ako je u pitanju kazneno djelo ili ako je zaista ugrožen život, ovo sve ostalo smatram da je nije nešto što bi se trebalo dopustiti. Znate što je sve ovo ostalo? Isto kao i u našem društvu. Hir. Jednostavno neodgovornost. I hir. Naše društvo, nažalost, još uvijek gledam po anketama, je neodgovorno. To smo mi krivi. Mi starije generacije koje nismo naučili ovoj brzini nakon rata i svega, reorganizacije, nove države, tako da nismo naučili naše mlade odgovornosti. Odgovornost je to, recimo, vani mladi čovjek sa 18 godina prepušten, pogotovo u Njemačkoj, prepušten sam sebi. Nema, budemo ostali doma, budu mama i tata to rješavali. Ne, gospodo, vi si odgovorna osoba koja se moraš naći u životu, zato smo te napravili. Kako je moja tetka rekla, bye-bye, sam rekla sinu. Bye-bye, mjau, bye. Jako je interesantna ova pjesma, Rin Tin Tagi Dim. Da. Ako je ljudi shvaćaju. Isto kao što je prošli put bila Let 3, meni interesantna, kad je rekao, gospodin ministar, mama, idem u rat. Plakao sam pola sata. Sjetio sam se svoje mame. Kad sam ja njoj rekao, mama, ide u rat. Ovo je puta. Dečko ide od doma, napušta sve svoje. Ide u grad. I nada se da dečke u gradu znaju plesati isto kao i on. To je sadašnjost naše djece koja odlazi van. I to je moj zadatak. Sve ovo što piše u programu, moj zadatak je zadržati djecu u ovoj zemlji. Kako god znamo. A kako zadržati... Ja vas sad evo moram iskreno pitati, kako zadržati ljude ovdje? Strah se počeo uvlačiti u naše građane zbog velikog broja ljudi koji su došli iz Nepala, iz Pakistana. Ti ljudi... Zašto? Ne, u Zagrebu se jednostavno stvorilo tako nešto gdje... U Zagrebu se boje imigranata, to je druga populacija. Boje se sad svi. Znate, vi kad naručujete taksi, meni se desilo da sam ja nekoliko puta otkazala, jer jednostavno u 6 popodne kad idem s djetetom nije mi bilo ugodno da ja sad... Zašto? Kaj vas muči kod tog čovjeka? Jeste bili tamo? Nisam. To je neki nerealni strah. Jeste upoznali te ljude? Ne. Ja sam ih upoznao. Moji su susjedi. Jadni ljudi koji su došli iz nedoće, kao i naši 60-ih, 70-ih u Njemačku, došli se ovdje raditi. Jer mi nemamo radne snage. Nemamo radne snage. Nemamo radne snage koje će raditi za tako malo novaca. Zašto? Pa kako da tržište funkcionira? Vi ako povećate plaće u nedogled, dolazi do inflacije, dolazi ovo što se dogodilo u Njemačkoj. Da. Budimo realni, ja nisam ekonomista, ali sam privrednik već jako dugo godina. To je vrlo komplicirano. Da bi se spomenuli, vama je neugodno voziti sa... Nelagodno. Znaš što? Ja kada dođem u kafiću u Dugom Selu, vidim dobar dan, oni mi ne odgovore dobar dan. Kad su gledali konja u Dugom Selu, kad smo imali stara, jer oni onak mali s onim velikim konjem, bili su oduševljeni. Nemojte ljudi to raditi. To su samo ljudi koji su došli zbog problema u svom životu. Imaju $100 plaću tamo. Da, mislim, sve ja to razumijem, ali i meni kao ženi jednostavno nije ugodno. Meni je nelagodno kad sam u društvu 20 žena, ja sam, recimo. Evo, meni je nelagodno. Zašto? Razumijete me. To kad čujem nelagodno. Nelagodno je kad sam došao u Dohu kod svog prijatelja i kad sam čuo na kraju njihovo klanjanja amin. Pa sam pogledao gore i rekao, jel ti to mene zezaš? Putujem svijetom, upoznajem ljude, ne gledam spomenike, ne gledam ništa drugo, nego upoznajem ljude da vidim zbog čega bi oni bili drugačiji od mene. Rodili su se kao i ja, majke su ih rodile u muci kao i mene, žive svoj život kako god znaju, a opća svjetska politika nas sve stišće, na sve strane, dijeli nas na vjere, dijeli nas na nacije, dijeli nas na boju kože i onda odemo dole i niko više za nas ne pita. Da. Ako ćemo od pobačaja nadalje, dajte ostanimo ljudi, ovaj papir nešto znači i naša volja nešto znači, ali u konačnici ostanemo ljudi. Ali ja vas moram pitati, imate na 2 točke fokus, kaže veća primanja djelatnika u zdravstvu i još nešto, dostupnija zdravstvena usluga. Nema, znači nema političke stranke koja ne ide i obećava nama pacijentima koji idu često, ali ja idem zato što moram ići, jel? koja to ne obećava, ali to se ne događa. Ja to slušam svake izbore. Naravno se ne događa, jer se čuva populizam.
Dobro je funkcioniralo. 2020. godine, znači 7 godina nakon ulaska u Europsku uniju, ja se s toga sjećam i gospodina Varge, tadašnjeg ministra. Najbolji ministar po meni. Naravno, stomatolog. I moj kolega. Logično. Moj kolega s godine. Ovoga. U tijetu moram shvatiti da ništa nije besplatno. Treba platiti doktora, treba platiti sestru, treba platiti prostor, treba platiti opremu, treba platiti nalaze. Ali uzimaju mi od plaće, ja plaćam. Ajmo redom. Znači, idemo ovo plaćanje. Tu piše dostupnija zdravstvena usluga, ali veća primjena direktno zdravstvo. Ne možete izistati iz jednog bazena. U drugom selu imamo dva pedijatra, ali smo uzeli, ja mislim, skutine, ne znam otkud. Nemate bazen doktora. Nemate više otkud uzimati. Mi hoćemo, ali nema ljudi koji će to raditi. Možda je previše specijalista u bolnicama. Kad vi dođete u dom zdravlja, kad vidite... Ali hrpa specijalista radi ujutro u bolnici, popodne radi u privatnoj klinici. Da, zato ja svoju suprugu ne vidim cijeli dan. Radi, dobro ste rekli, ona radi, ne da se zezati. Ali ni to nije pošteno. Pa nam, ona nije pošteno. Mislim, nije pošteno ovaj dio da radiš u državno, pa u privatno, pa dvije plaće. Pa zašto? Pa evo... Njemačka ne radi za dvije plaće, naše ljudi ovdje dođe u iznajmljenom autu, da vide kak je tam dobro. Rade 3%, ne 2%. Da. Znači, nije nepošteno zaraditi. Nepošteno je... Ali evo, vlada je rekla da se više to neće moći. Mislim, ako oni dobiju mandat... Nema problema. Ja svoju suprugu stalno govorim da ide u privat. A ona veli, a šta će s mojim pacijentima u domu zdravlja? A u domu zdravlja radi za 1500 eura. A završio... Da, to ljudi ne znaju. Imate 600% ima prebačaja. Znate, moja supruga. 600% prebačaja. To niko ne pita. I onda još spotajke radi privat. A ja ju ne vidim cijeli dan. I mislim da radi jako dobar posao, to pacijenti jako dobro znaju. A čula sam da je, da je izvesna. E. Je li to pošteno? Ne. Ali koji sustav je pošten? Pošten je sustav da pacijent ne mora dugo čekat. Pošten je sustav da osiguravajuća društva nisu monopolna kao HZZO sa 2500 zaposlenih administratora. Pa nisu baš samo mono. Možete vi uzeti neko drugo ne, zdravstvo? Samo dopunsko, ali ostaje, ja govorim osnovno. A pa dobro, osnovno je HZZO, da. A zašto nije raspoređeno na kran kase? Kad vi imate više subjekata u igri, svaka kran kasa traži ovoga klijenta, ako je dobio više klijenata, daje im popust. Ako je dobar doktor koji ima više klijenata, ali surađuje s tom bankom, to mi je kapitalizam. Isto je bilo sa autoosiguranjima. Naglo su pala kada je došlo više. Naravno. Pa u tome, ljudi ne shvaćaju tržište, ne shvaćaju tržište kapitala. Jel se vidite u Saboru? Uvijek. Za govornicom. Ali onda to ne bude dobro. To vjerujem. Zbjeno se jako teško raspraviti. Znate, vi ste jako ime i prezime na ovoj listi. Bez obzira što ste treći na listi, mnogi su mi rekli da zapravo preferencijalno vi ulazite sigurno. Ne znam. Ja nikad ne velim ovoga. Ja. Sve ovisi o ljudima. Ja najam sve od sebe. Ja ovdje sad nisam pričal o pamfletima ovo. Ali ono, ke znam, znam, ke ne znam, pitam drugoga. Ali jedini mi je agenda da ova mala država meni najviše na svijetu uspije. Ništa drugo. Kako može uspjeti kad imamo predsjednika države i predsjednika vlade koji se svađaju od 0 do 24? To mi je posao. A kaj bi mi gledali da televizija to ne sluša? Pa ja sam odlučila da to ne gledam neko vrijeme. Ja i poznajem gospodina Milanovića, nažalost nisam gospodina Plenkovića uspio upoznat, bio sam prekjučer sa gospodinom Jandrokovićem, pozdravili smo se i tako dalje. Ja sam sa svima dobar. A s kim bi radije? Sam. Pa dobro, ali mislim, ne možete sami. Ko veri? Mislim... You never know. Pa mislim da što vam govorim? E, a dobro, još jedno pitanje. To je ta agenda i... Pitaću vas pitanje koje je jako nezahvalno i pitala sam to i vašeg kolegu koji je u drugoj izbornoj jedinici, odnosno u 6. izbornoj jedinici, gospodina Zurovca. Svi su nekakvog dojma, građani, da je Zurovec predsjednik Fokusa. I sad nikom nije jasno, mi svi znamo, novinari, da je gospodin Nađi predsjednik, ali nekako nevidljiv je u toj cijeloj priči. Gospodin Zurovec ide s 14. mjesta, a gospodin Nađi s prvog. Niste baš te liste, čini mi se, slagali onak baš po uspjesima i po onom sve koliko je neko napravio. Vi ste, evo, treći, Zurovec 14. To se baš ide na preferencijalu? Ne. Ja sam samo dio ekipe koja je tako odlučila. Aha. Neću reći kako sam ja glasao i tako dalje. Ali ako ste u ekipi, onda poštujete odluku većine. Trenera? Ne, odluku većine. Aha, u ovom slučaju odluku većine. Znači, nije sam trener rekao to će biti tako. Odlučila je većina i tako treba. Imam izda je gospodin Zorez dovoljno jak
i da ide 14. A ja ovdje podupirem i gospodina Bajsa i gospodina Koščica, ali who's the best? Will win. Gospodine Fanjan, želim vam puno sreće. Nadam se da nećete, da ćete izdržati još ovih nekoliko dana do one izborne šutnje, kada ćemo napokon svi mi predahnuti, a onda u izbornoj noći kut koji mili moji, barem do onih prvih anketa koji izlaze. Samo 20. Jedna molba. Naravno. Lepi moji građani, imamo jednu državu. Tu vam je kamera, pa se građanima i obratite. Odite, molim vas, na izbore. Vi ste ti koji birate. Lako nama. Ali vi ste ti koji birate. Vi izaberite vašu budućnost bez obzira za koga glasate. Ja vas i dalje sve volim. Hvala vam najljepše. Hvala vam. A mi, poštovani gledatelji, idemo na break. Nakon toga vraćamo se u studio sa Pokretom za modernu Hrvatsku. Poštovani gledatelji, utorkom u 22:30 vodimo vas u kulturnu šetnju Zagrebom, u kojem je pregršt raznih događanja za sve uzraste. Pratimo ih kao i umjetnike svih profila, dajemo ideje te potičemo stvaralaštvo i očuvanje tradicije. Stoga budite s nama i gledajte Kvarturu. Dobar dan, ja sam Silvija Šesto, hrvatska autorica i upravo sam gostovala kod gospara Miše u emisiji Art Cafe. Svake nedelje točno u 14 sati. Oslobodite vrijeme i budite u slobodne i Zejan televiziji. S našim gostima razgovaramo o temama o kojima svi drugi šute. The firm that started this is called BlackRock. It, as I say, it's a huge, incredibly important financial player. Jer se smanjila smrtnost ljudi u generalnom pogledu u jednom narodu, na primjer u Hrvatskoj, Sloveniji, Njemačkoj ili nije. The American Academy of Pediatrics continue to recommend vaccinating pregnant women. Osjećajte se slobodno, mislite slobodno, gledajte slobodno. Slobodni s vama nedjeljom od 14 sati. Iza ovih vrata živi Mija. Umjesto u školi ili na igralištu, ove dane provodi u zatvorenom. No Mijin se život razlikuje od života njezinih prijatelja. Jer Mija je zatvorena sa zlostavljačem. Prepoznaj Miju u svom ulazu i nazovi 192. Svaki poziv može pomoći.
A s nama u studiju su dva kandidata, nositeljica liste u prvoj izbornoj jedinici Pokreta za modernu Hrvatsku, doktorica Sanja Vidošević-Ljubić. Lijepi pozdrav, dobrodošli. Dobro, da, hvala puno. A s nama je gospodin Damir Gašparović, nositelj liste u šestoj izbornoj jedinici, također Pokret za modernu Hrvatsku. Poštovanje, dobar dan, dobrodošli, veliki pozdrav svim našim i vašim gledateljima. Tko ste vi, tko je Pokret za modernu Hrvatsku u političkom spektru, gdje spadate? Pa ja bih ovako, meni to je zabavno pitanje, ljudi nas često pitaju. Ja bih rekao prije svega, nekakva ideologija bi se nazvala socijalni patriotizam. Znači, mi smo za socijalnu državu u kojem će prije svega se voditi računa o radnicima, o plaćama, o umirovljenicima koji su u teškoj situaciji i naravno o mladima. Patriotizam za nas, patriotizam znači da volimo svoju domovinu, volimo je na način da pazimo šta je sa hrvatskim poljoprivrednim zemljištem, šta je sa našim morem, šta je sa izvorima vode. Puno smo o tom inače govorili. Možda javnost ne zna toliko da je to mjer isključivo politika Pokreta bila kada smo upozorili da su, na primjer, najveći izvori pitke vode prešli od strane ruke. To je vrlo važna tema, recimo. Doktorice, kako ste se vi našli na ovoj listi? Pa evo, ja sam željela jednostavno da i sama medicina bude jako bitna u našoj stranci i da se zapravo odupremo amerikanizaciji medicine i da jednostavno neke stvari napravimo drugačije i da medicina ne ide u onome smjeru u kojem sad ide. Znači da jednostavno pacijent više ne može doći do doktora do kojeg želi doći. A to ne može već godina. Znam, ali jednostavno to sam jednostavno zbog toga sam htjela jednostavno da u principu me zanima reorganizacija medicine i da zapravo privatni doktori ne rade za državne institucije i obrnuto. Zapravo da se odijeli državna, znači medicina, odnosno državna struktura i sami, znači, privatnici. To mi je bilo. Pretpostavljam da će fokus ove kampanje, koja je na izmaku, vama upravo biti na zdravstvu. Je, tako je, tako je. Znači, i samo, osim samoga zdravstva, zanima me i osim toga demografija, jer bez mladih ljudi nema niti pacijenata. Gospodine Gašparoviću, na čemu vi bazirate svoju kampanju? Pa ovako, prije svega treba imati u vidu sve naše interese, ja bih rekao, i nakon što smo puno bili na ulici sada, da sve ono što se javno govori i da je sve ono nepreznato, jednostavno nije točno. Znači, treba biti svjestan da je prije 4 godine na izbore izašlo samo 47% ljudi. Znači, ako to pokažemo, 10 prsti, ovih 5 je ostalo doma. Od ovih ostalih 5, 1,5 je glasao za HDZ kao najjači. I sa 17% glasova HDZ ima ne svu vlast, nego svu moć u državi. Prema tome, ovi ljudi koji misle ostati doma, samo jedan od ovih 5, znači njih 10% još da izađe, ništa neće biti isto. Znači, postoji mogućnost da se to promijeni. Mogu reći da jako sam u sve što to znam šokiran kako je s našim umirovljenicima. Mi znamo kolike su njihove mirovine, ali kad smo se očili s tim ljudima, razgovarali, kad oni pokažu da, znači, ako je prosječna mirovina 450 eura, 2/3 ljudi dobija manje, a da su mi suvremeno unuci i djeca morali otići u Njemačke i Irske, što oni imaju od svog života. I onda smo jednostavno došli do toga da mi Pokret za modernu Hrvatsku nazivamo strankom povratka. Znači, naš je cilj da stvorimo uvjete da se što više ljudi koji su otišli van Hrvatske vrati u Hrvatsku. Je li to zapravo uopće realno, s obzirom da mnogi su osnovali obitelji, djeca su im krenula tamo u vrtiće, u škole, da se ponovo vrate u Hrvatsku gdje se i dalje priča o ustašama i partizanima, ali i domovinskom ratu koji je onako bio 90. godine? Zato je bitno da shvatimo da su i HDZ i SDP prošlost. Ja? Jer 34 godine građani Republike Hrvatske glasaju za SDP i HDZ. I nisu zadovoljni, tako razočarani su. Znači, to pokazuje da ne možeš 34 godine i ne možete na 34 godine na jedan način glasati isti i očekivati promjene. Ako želite promjene, morate glasati za nove ljude. Mi smatramo da je Pokret za modernu Hrvatsku najbolji mogući izbor, ali nek pogledaju prije svega oko sebe, jer moramo uvesti nove ljude u politiku. Velike stranke imaju izvrsnu strategiju, ja moram reći. Ovako stoji sa starijima. Velika većina starijih glasa još uvijek oni koji izlaze na izbore po inerciji za druga Tita ili za Franju Tuđmana.
glasajte za sebe, za svoju djecu i unuke, a ne za njih. A mladi, velike stranke očekuju da mladi onako 10% će ih možda izaći na izbore, pa nije bitna politika za njih uopće, a nama je bitna. Zato ako im ne osiguramo solidne poslove, pristojne uvjete života, mogućnost da mogu kupiti stan ili osigurati stambeni smještaj, naravno da će oni početi razmišljati kako kažete da odu van. A nama je interes da im to sve napravimo ovdje, da oni kažu, ok, po Hrvatskoj se može dobiti pristojno plaćen posao, stan ću riješiti, nije jeftin stan ni u Njemačkoj, ni u Irskoj, znači imam model, mi imamo razmišljanje kako se to da riješiti. Osobno i dosta smo razgovarali o tome, recimo APN je kod nas poslužio izgradnjom novih stanova, poticajima da je cijena otišla preko 3000 eura kvadratu, ne samo u Zagrebu, nego u mnogim gradovima, pogotovo s obale. Naše mišljenje je sljedeće, ajmo graditi ne samo javne stanove, kako govore drugi za najam, nego recimo postoje stotine tisuća kuća u vlasništvu općina i gradova, ili periferija na neki način Hrvatske, koji su prazni. Nasljednici ne žele prihvatiti nasljedstvo. Smatram da APN kao takav to treba reorganizirati, prihvatiti i omogućiti mladim ljudima da ih dobiju recimo za 1 euro na 10 godina korištenja. Ako živite u tekućoj 10 godina, smatram da država treba prepustiti vlasništvo na tom kućom. Pokazujete da želite živjeti negdje u tom prostoru. Znači, postoje rješenja, samo treba htjeti. A naravno da raznim lobijima i velikim strankama oni ne razmišljaju, na ovaj način nije stalo. Ako želite dobro sebi, morate birati promjene. Doktorice, računate li da, s obzirom da ste nositeljica liste u prvoj izbornoj jedinici, gdje će biti jako zanimljivo, tu je Andrej Plenković, tu je Arsen Bauk na listi Rijeke pravde, tu je gospodin Kolakušić ispred Domovinskog pokreta, jaka su imena i oni očekuju po 5, 6, 7 mandata da ćete dobiti taj jedan mandat, preći tih 5%. Pa zašto ne? Ja mislim da novi ljudi, mladi ljudi bi zapravo trebali uvijek imati neku šansu i da bi zapravo glasači to trebali osjetiti. Jer već, svi već znamo o kakvim se to ljudima radi i mislim da uvijek ima neka mogućnost da dođemo u taj položaj. A ko je predsjednik stranke? Ja sam predsjednik. Vi ste predsjednik stranke. U koliko izbornih jedinica izlazite? Znači, mi izlazimo sada u prvoj 6. izbornoj jedinici i kako god se može neko činiti za samo 2, ja smatram da je to puno, jer u cijelom tom kolopletu samo 19 stranaka je izašlo van koalicija. Mi smo jedna od tih 19 stranaka. Znači, prvo da smo hrabri, druga stvar da imamo ljude. Ostali smanjuju rizik pa idu u velike koalicije. Ja smatram vas iko zvao u koaliciju? Mi smo imali neke razgovore, međutim ja imam ozbiljan problem sa prihvaćanjem bilo koje koalicije. Zašto? Jednostavno ne vjerujem tim ljudima. Ja ne vjerujem im zato što do sad nisu pokazali. Neke poznam osobno, za neke mogu procijeniti koliko su im troškovi kampanje stvarni, a ne one koje prikazuju, koje su višestruko veći. Jer jedan oglas na jednom solidnom portalu košta vam dnevno, ne znam, na razini nekoliko tisuća eura, a vi u rezultatima nekakve kampanje pokažete da su potrošili, ne znam, 200 eura za kampanju. Znači, ok, prvo lažete me, ali tako. Druga stvar, ko vam je dao taj novac? Ako vam je neko dao taj novac, to je crni novac. Ako je crni novac, vi ste mu dužni. Znači, kad mi smo u pitanju, kod nas nema crnog novca, sve je jasno i vjerujemo prije svega sami sebi. Ali to znači, svi vam trebaju vjerovati na riječ. Pa ne treba nam vjerojatno riječ, treba biti šta smo mi radili u životu. Recimo, evo, doktoricu kao takvu koja ima svoj posao. Drugi na listi prve izbornoj jedinici je Damir Mihelić, profesor na veterinarskom fakultetu. Treća je mlada naša kolegica od 30 godina, magistra komunikologije Jela Delać. Slično je kod mene u mojoj listi. Znači, to su ljudi koji su nešto radili u životu ili su odlični studenti. Od nas 28 na dvije liste, 7 je mladih ljudi između 20 i 33 godine. O, pa to je lijepo. Pa uspješni je lijepo. Su u onome što radimo, da. Pa mislim da je to isto. I puno žena, puno naravno. Daje neki legitimni. Jeste li pratili onaj, ono što je DIP tražio, a to je da bude jednak broj muškaraca i žena? Je li to ispoštovano? Pa mislim da je. U prvoj baš je. Točno, 7-7. Iako baš smo pričali vezano za to, mislim da je to neki put farsa da iza tih žena stoji neki drugi ljudi. Znate, neki put ima osjećaj da je bitno da se popuni broj žena, a ne da se time daje neka kvaliteta.
Da, to je jedna od politika pokreta da nastavimo imati jednak broj žena. Znači, u prvoj izbornoj jedinici doslovce imamo 7 žena, 7 muškaraca i to ne žene na kraju, nego žena, muškarac, takav raspored. U 6. izbornoj gdje ja radim, tu nam falila je možda jedna žena, ali to je poštujući kvalitetu i opet ove koje su prisutne su visoko rangirane, nisu negdje na dnu liste i uostalom od nas dvoje nositelja jedna žena. Ja bih zamolila samo mobitel da kolege iznesu van, ispričavam se na buci. Doktorice, osim zdravstva, koje su još teme koje vas zanimaju? Demografija, znači kao jedna od jako bitnih tema. U čemu pričamo, znači iseljavanje masovno i to uglavnom mladi ljudi se iseljavaju. Znači Hrvatska gubi svoje stanovništvo i ako nemamo mlade ljude, ko će naseljavati Hrvatsku? Znači to kao prva tema. Druga tema je isto i nešto što me muči je premalo novaca što se daje za kulturu. Umjetnosti i kulture, ali mislim da narod koji nema svoje kulture... Koga pitate? Kako koja stranka dođe? Da, znam, ali sve manje, manje. S vremenom se sve manje, manje novaca izdvaja za kulturu. Sve manje, manje fond. I da mislim da zapravo narod koji nema svoju kulturu i koji ne razvija svoju kulturu, da zapravo gubi svoj identitet. Gospodine Gašparović, koliko je bilo teško sastaviti te dvije liste, sastaviti program i reći, ok, idemo mi baš nešto mijenjati. Nećemo biti posmatrači, želimo sudjelovati, želimo ukazati da evo, nisu dobri ni jedni ni drugi, na vlasti se samo smjenjuju, istina Bog, HDZ je puno više i puno duže na vlasti. Dajte nam šansu. Pa znate kako vam to izgleda? Mi nemamo problema sa ljudima. Ja sam stvarno jako zadovoljan, znači, s činjenicom da ljudi koji, kad bi ih vodio interes, a tako sigurno bi bilo SDP i HDZ na listi, a ne bi bilo Pokret za modernu Hrvatsku, znači kad bi vodio osobni interes, ali kod nas su ljudi koji žele stvarno nešto promijeniti. To je jedna stvar. Moram reći, na ulici tako izgleda. Ljudi nam vjeruju. Da li mi tako djelujemo ili kako, u svakom slučaju imamo jedno povjerenje, imaju nam potrebu se, mi bi rekli, ispovjediti, ispričati svoje muke i probleme, znači da smo izgradili jedno povjerenje. Programski, uostalom mislim da, kako sam rekao, imam vrlo kvalitetne ljude koji su radili neke ozbiljne stvari u životu. I onda možete složiti dobar program. Čak i kad smo prijašnji... Imate li neki političara? Nikog od bivših političara na listama, međutim, imamo recimo samoj stranci, ljudi koji su radili ozbiljne stvari u životu. Recimo, jedan od ljudi koji od prvog dana u Pokretu za modernu Hrvatsku, što mnogi iznenadi, je general Ante Rosa. Ja? Koje očekujete, to je general zbora u mirovini i tako dalje. Tako je. Jedan veliki idealista koji je u prvom trenutku kad je došao, ja sam ga pozvao kao gosta, on je rekao, dajte mi pristupnicu. Ovo mi se sviđa. Ja? I tako da, recimo, veliki nam je bio ekonomski savjetnik, nažalost sad je pokojni, profesor Tihomir Domazet, što je vodio Institut za računovodstvo i financije. I mnogo zasada njegovih ekonomskih ideja ima u našim programima. I tako da ima jedan krug ljudi. Recimo, u statu nam je puno bio spreman pomoći naš prvi ministar vanjskih poslova, Zdravko Mršić. Znači, ti neki ljudi su prepoznali naše napore, našu vjeru i dobru volju da nešto mijenjamo i bili nam spremni stvarno pomoći puno. Moram reći da imamo odličan odnos i sa predsjednikom Indijsko-Hrvatskog društva prijateljstva, Joginderom Singom, i sa predsjednikom Američko-Hrvatskog društva prijateljstva, Draganom Kukovicom. To su sasvim različiti ljudi, različite područja. Međutim, mislim da je potrebno gajiti prijatelje, da nam trebaju Hrvatsku, trebaju svijetu iskreni prijatelji. I ponašanje zadnjih godina predsjednika baš ne ide u prilog tome da smo stvarili prijateljstva, više ne prijateljstva. Moramo jako voditi o tome. Mi smo mala zemlja, nas nema previše, ali možemo biti važni. Kako smo važni kroz sport, po meni možemo biti važni u gospodarstvu i nekakav simbol, znači drugim malima, da se može upornošću puno postići i biti uspješan. Za kraj, prvo doktorice, vama prepuštam kameru. Režija, idemo. Prvo vaša poruka prvoj izbornoj jedinici. Obratite se vašim biračima. Znači, ja se zovem Sonja Vidošević-Ljubić. Nova sam u politici i željela bih da mi date šansu. Evo. Hvala. Kratko i slatko, tako je zbrojito. Tako je. Gospodine Gašparević, vaša kamera. Obratite se vašoj 6. izbornoj jedinici. Hvala vam lijepo. Vi otprilike već znate ko je Damir Gašparović, uvijek nekako uporan borac, čovjek koji želi promjene, koji razumije što vas muči,
koji zna što znači problem kad imate malu plaću, kad imate nedostatnu mirovinu, kada, ako ste mladi čovjek, da vas niko ne pita kako vam je. Prema tome, mi smo tu da vas slušamo i da mijenjamo svijet u kojem živite. Ovaj svijet može biti dobar, ova država može biti sjajna i ovo može biti, što je po meni, najljepše mjesto za život na pod kapom nebeskom, a da bi postala da se zadovoljni oni koji vama trebaju stvarno služiti, a ne upravljati, koji treba biti sluge svakom dobrom čovjeku u ovoj državi, onda morate glasati za promjene. Ne može se biti kako do sada. Prema tome, glasajte za ljude pokreta za modernu Hrvatsku. Sigurno nećete pogriješiti. Hvala vam lijepo. Imate jako ugodan glas. Hvala. Vi ovakvog političara jednog smirenog. Mislim da jedna Hrvatska treba. Hvala vam puno i puno sreće na izborima. Hvala. Poštovani gledatelji, bilo je to sve što smo vam pripremili za današnje izdanje Zooma. Vidimo se ponovo sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Lijepi vam pozdrav i doviđenja.